državno poljoprivredno zemljište razni mešetari otimaju od države. Hoće li u tome uspjeti, ovisi samo onima koji su na državnoj plaći da tu plaću i zarade. Bosanska Otoka ima primjer. Na braniku grumena zemlje. Aleksandra Vinčar. Suada Akmačić iz Bosanske Otoke godinama se obraća načelnicima, ministrima, tužiteljima. Tvrdi da je državna zemlja u Baštri prije 15 godina uzurpirana, te da su u tom sudjelovali svi, od tadašnjih čelnika općine Bosanska Krupa do uprave zemljoradničke zadruge Otoka. Umjesto da je obrađuju, 75 hektara najbolje zemlje dali su u zakup po marku, 750 tisuća četvornih metara za 75 maraka godišnje. A onda su krenule i druge igre. Tu se momentalno nalazi posjed, da kažem tako, zgrade, štala sa 100 krava, od Hadžbašić Hasana, kojemu su papirima ustupili to, dali u vlasništvo. On je posjednik 1/1. Kako su to uredili? Ugovorom o zakupu, aneksom ugovora iz 2003. i odlukom zadrugara iz 2005. godine. Papir koji držite u ruci? Papir koji držim je izvod iz sudskog registra koji sam lično izvadila na svoje ime, gdje piše koliko ima zadrugara i piše da njihov ulog od 4200 km je njihov osnovni ulog. Znači, oni nisu u svoj registar unijeli zemlju, zemljište, nekretnine, objekte. Oni nemaju prava na vlasništvo to da dijele, daju, ugovaraju. A upravo su to činili, naknadno ugovorenim poravnanjem na ime ulaganja. Ne ostajemo dugo u blizini posjeda kojeg zakupac sad pokušava uknjižiti kao svoje vlasništvo. Ali, aktualni pravobranitelj tvrdi, neće ići. Traži utvrđivanje ništavosti svih ugovora. Da, to je pravo vlasništva nad maltene cjelokupnom imovinom gospodinu Hasanu Hadžipašiću, zbog toga što je on navodno svojim ulaganjima u renoviranje, zamislite, u dovođenje, privođenje namjere zemlje, poljoprivrednog zemljišta i uništenih objekata, dat mu je pravo da on postane vlasnik jer su njegovo ulaganje neuporedivo veća. Da je sve išlo upravo ka promjeni vlasničke strukture pokazuju i same brojke. Uz 75 maraka godišnje, čak i ulaganje od 50 tisuća maraka, značilo bi osiguran zakup za sljedećih više od 650 godina. I ne samo to, prodavali su poljoprivredno zemljište za drugu namjenu. Ove poljoprivredne površine u jednom intervalu počeli su da se prodaje demobilisanim borcima po cijeni od 5.000, 10.000 maraka. Počelo se poljoprivredno zemljište pretvarati u građevinsko na nezakonit način. Uvidjevši da su i oni prevareni, branitelji traže da se izvrši povrat državne zemlje kako bi se proveo postupak legalizacije već izgrađenih objekata. Tadašnji načelnik, to je bila 2000-ta, 2001. tadašnji načelnik Džemaludin Čaušević, imenuje Hasana Mujkića za VD direktora zadruge na 6 mjeseci. Čovjeka koji radi trgovac u veterinarskoj stanici, u apoteci poljoprivrednoj ovdje u Otoci, da bi on za tih 6 mjeseci svoga mandata samo sklopio jedan ugovor sa Hadžipašić Hasanom, biznismenom iz Njemačke, poduzetnikom. Urbana legenda kaže kako je strani poduzetnik bosanskih korijena vozio domaće moćnike helikopterom dok su birali posjede. To nam nitko nije potvrdio, no činjenica je da tadašnje suadine pritužbe nisu uopće uzimane u obzir. 2004. do 2008. načelnik Grošić Hamdija sve je to stopirao. Sam i njemu pisala. Nije im dozvolio. Pisala je i njegovom nasljedniku, aktualnom načelniku Bosanske Krupe, ali su pisali i njegovi savjetnici, naloge državnim službenicima. Da bi 20. januara 2009. godine tadašnji stručni savjetnik Armina Halitovića, Sanil Hasić, napisao naredbu ko Mehi Klehiću rahmetli, koji je morao ispoštovati tu naredbu da se rješenjem da zemljište, znači Pašć Hasan, katastarski da se upiše. Dakle, akt je potpisan u ime
i za načelnika općine Bosanska Krupa, jer ja u to doba sam bio savjetnik i nisam imao određena zadruženja, niti sam bio državni službenik i slično. A što, koji je to akt u pitanju i jeste li svjesni posljedica koje je on izazvao? Akt je praktično predstavlja internu naredbu koja se, da kažem, koristi u situacijama kad neko od zaposlenika neće da uzme određeni, na primjer, predmet u rad ili nešto. Zakon o državnim službenicima i namještenicima propisuje način na koji se to rješava. To u svakom slučaju ne znači da je taj namještenik ili državni službenik i po toj naredbi dužan učiniti nešto što bi moglo proizvesti krivično djelo i slično. Ispoštovali su tu naredbu. Ajša Kadirić potpisala se na rješenje. Rahmetli Meho Klejić me molio, Suada, nemoj stati. Ja sam morao rješenje napisati po naredbi, dobi otkaz pred penziju sam. Od aktualnog načelnika Bosanske Krupe Armina Halitovića nismo uspjeli dobiti komentar, jer je u trenutku kad mu je Hasić implicirao odgovornost, on bio na putu u inozemstvu i nedostupan. A evo što su nam o odlukama za svoga mandata kazali njegovi prethodnici. U doba kog sam ja bio započeo sa mandatom načelnika općine, nisam imao pravobranioca. Ja sam stvarno i morao da se u mnogo čemu i sam kalim i da sam o tome donosim odluke. Onda donio sam odluku, jednostavno ono sve što ne uporište zakon ne može poći, tako nije ni prolazio, ni taj ni drugi slučaj. A jedini je grijeh Džemaludina Čauševića, po njegovim riječima, taj što je bio načelnik kad je Bosanska Krupa bila najrazrušenija. Odbacuje tvrdnje o pogodovanju Hadžipašiću, čak i to da ga je on doveo zadrugarima. No, nisam ja s njim razgovarao, nego su ga doveli. Iz zadruge su došli s njim zajedno u općinu i pošto sam ja poznavao područje to gdje je bila nekad do one zadruge ekonomije koja je bila između linija. Da sam u ratu bio tu i to je zaista bilo ruševina. Došao je on i ponudio da će pokrenuti farmu, da je normalno ja sam tad gradio kuće, dovodio vodovode i vraćao narod nazad i bio sam sretan da će neko doći da pokrene proizvodnju. On je došao ovdje u općinu Bosanska Krupa, najvjerovatnije čuo da zadruga Zemiranička Otoka slabo posluje, slabo radi, da je bila pri gašenju i mislim da preko općine tadašnjeg načelnika Džemludina Čauševića i Ministarstva za poljoprivredu, vodu, prirodu i šumarstvo iz Bihaća da je došao u zadrugu. Mujkićev nasljednik Nurija Dekanović, koji je 2005. zaokružio posao ugovorom o poravnanju, nije želio govoriti za federalnu televiziju. Zanijekao je odgovornost za osipanje imovine, pa i to da se u siječnju nije odazvao sudu. A onda nas je nekoliko dana kasnije kontaktirao, poručio da ne smijemo objaviti njegovo ime ili će poduzeti mjere. Ma što to značilo? Vrijedi podsjetiti, Nurija Dekanović obnašao je dužnost direktora Otoke, čak je i kazneno odgovarao za prekoračenje ovlasti. Ime mu je na javnim dokumentima. Prema tome, javna je stvar. Zvanično nama u firmu nije nikad došao dokument na, recimo, Skupštinu zadruge, da Skupština zadruge raspravlja o tome da se to njemu hoće dati u trajno vlasništvo. Nikad nije došlo. Ko je sad direktor? Ko je direktor? Nema nikog. Napustio je samovoljno. Ko? Gospodin Dekanović Nurija. Kažete, samovoljno je napustio? Samovoljno napustio. Otišao bez, ono se kaže, ičijega potpisa. On je mene nudio da ja njemu potpišem neke papire. Rekao, ne mora tako da, gospodine. Ne može. Sazovi firmu skupštinu pa ćemo razriješiti tako i naći drugog. On je jednostavno pokupio se i otišao bez ikakvoga razloga. Na naše upite nije odgovorio ni odvjetnik Handija Velađić, pravni zastupnik Hasana Hadžipašića, pa smo tako ostali uskraćeni za njihovu stranu priče o prometu nekretnina i tužbi protiv općine. Napisao je. Nakon razmatranja vaših zahtjeva u konsultaciji sa gospodinom Hasanom Hadžipašić odlučili smo da je protivno interesima imenovanog da učestvuje u pripremanju političkog magazina, iz kojih razloga vam se neće dostaviti tražene informacije. Netko će ipak, prije ili kasnije, morati ponuditi sve odgovore. Riječ je o pokušaju prijenosa vlasništva nad državnim zemljištem.
a za zemlju je u zemlju u proteklom ratu položeno previše života.